moje Bibliji ima jedan stih koji kaže ovako: moje misli nisu vaše misli, niti su moji putevi vaše misli. Koliko god da smo vjerni, mudri, razumni i blizu Bogu, uvijek će postati raskorak između onoga kako mi razmišljamo i vrednujemo život i onoga kako Bog na to sve gleda. Ja sam po ovoj svojoj službi često morao stajati na pogrebima između živih i mrtvih. I vama je poznato, mi ljude dijelimo na žive i mrtve. A kako Bog ljude dijeli? Šta misli? Na spašene i izgubljene. Na spašene i izgubljene. Kada je Isus izdahnuo na križu Golgote, bila je divna pjesma prije. Na zemlji je zavladala tuga, pogotovo tamo na križu, ispod križa na Golgoti, ali na nebu je zavladala radost. Zaorila se pjesma. Zašto? Borba je završena. Zemlja je otkupljena. Isus je pobjedio. Završio je ovom riječu, svrši se. Kad se ugasi jedan život, kad čovjek umre, tuga je dolje na zemlji. Ali ako je ta osoba spašena, na nebu je velika radost. Zato, brate Godina, budi utišan riječi Gospodine. Tvoja supruga je otišla spremna i na nebu je zavladala radost onog trenutka kad je ona zatvorila svoje oči. Ima jedan stih, koliko to vrijedi nevjerni pročitati, i kaže ovako: blago mrtvima koji umiru u Gospodu. Čuj, blago mrtvi. Pa ko bi se promijenio za mrtvi? Ali Bog drugačije gleda. Oni su završili jedan ovozemaljski život i sada su pred samom ulazu vrata, na vratima vječnosti. Kad Isus dođe, on će ih pozvati i oni će se preseliti u vječnost. Evo, ja tako razmišljam. Dobro, toliko o mrtvima, sada malo o nama živimo. Sretnu se dva anđela na nebu. Jedan kerubin, jedan sat. I kaže jedan drugom, upita, koliko je sat? Kaže ovaj anđel, 10 sati, moram da žurim večer. I se radi. Šta mislite za tako nešto? Da li tako nešto postoji na nebu? Ne. Tamo nema satova. Tamo ne protiče vrijeme. Tamo je vječnost. Evo ja bih želio o tome danas da mi proučavamo i da razmišljamo. Vrijeme i njegova upotreba. A pošto smo ovih dana razmišljali, proučavali, samo dozvolite da knjiga Propovednika, 3. poglavlje od 1. do 4. stiha pročitam. On kaže: sve ima svoje doba i svaki posao pod nebom svoje vrijeme. Vrijeme rađanja, vrijeme umiranja, vrijeme sađenja, vrijeme čupanja posađenja, vrijeme ubijanja, vrijeme liječenja, vrijeme rušenja, vrijeme građenja, vrijeme plača, vrijeme smijeha, vrijeme tugovanja i vrijeme plesanja. I tako dalje on nabraja vrijeme šutnje i vrijeme govorenja. Svemu pod ovim nebom ima vrijeme. Dragi prisutni, vrijeme je dimenzija unutar koje se proteže naš život. Kolika je dužina tog životu, to niko ne zna, to samo onaj koji nam ga je dao. Vrijeme je sadržaj koji teče mimo naše volje. Ja bi tako želio da zaustavimo ove nove godine koje dolaze. Jer svakom dolazećem ovom godinu, šta se događa sa svima nama? Dalje. Ali vrijeme teče mimo naše volje. Ne možemo ga zaustaviti, ne možemo ga produžiti, ne možemo ga skratiti. Vrijeme ne teče. Ja bih vam rekao, vrijeme leti.
se da ove godine prolaze kao mjeseci. I ne znam da li je to samo moje mišljenje zapaženo, ali čini mi se kao da je svaka godina nadolazeća koja je prošla kraća od one prethodne. To tako brzo proleti. I još malo, evo ti brata Dominika sa štafom. A juče i drugo. Zato mudri Solomon šta on kaže, kad on gleda? Sve što vidje pod ovim suncem, šta on kaže? Taština na taština. Ispraznost na ispraznost. Budi bogat, budi siromah. Ima i ovo i ovo. Isto ti se piše. Vrijeme leti. Ajde sine, kaže mama svom djetetu, petak je navečer. Kupi igračke, vrijeme je sine da počnemo subotu. A mali zastade pa kaže, pa kako to mama? Malo pa subotu. Malo pa subotu. Brzo mu to došlo, proleti. Jer tako je vama ovaj tjedan brzo proleti. Ne možemo vrijeme zaustaviti, ali šta možemo? Šta možemo? Možemo upravljati aktivnostima koji čine sadržaj tog vremena, koji su u okviru tog vremena. Jedno pitanje je vrlo važno i vrlo važno odgovor. Šta je to upravljanje vremena? Kako vi upravljate vremenom? Da vam se nekad izniče vrijeme, nešto planirate pa ne uspijete? Neko je rekao sljedeću misao, mislim da je vrlo velika. Upravljanje vremenom je u osnovi upravljanje sobom. Tko ne zna upravljati sobom, neće znati ni moći upravljati vremenom. Svi mi znamo u životu da je to tako. Odlučimo mi na početku nove godine da čitamo Bibliju redom. I krenemo, i stignemo do 3. i 4. Mojsijeve i tu zaglavimo. Stanemo. A kazali smo, hoćemo svaki dan po 3 glave. A oni uporniji idu dalje i stigoše do drugog dnevnika. I tako. A rijetki su oni koji su sve ono što su obećali ispunili. Zašto? Onaj koji ne može i ne zna upravljati sobom, neće moći ni upravljati vremenom. Vreme je Božji suradnik. Sve što Bog radi i čini pod ovim suncem, Bogu je isto također potrebno vrijeme. Vrijeme je Božji suradnik. Vrijeme je naš suradnik. I vi znate da u Bibliji ima zapisane stih gdje kaže i kad se navrši vrijeme, posla Bog Sina svoga, proreče. Vrijeme je naš suradnik. Bilo nam je potrebno vrijeme da dođemo ovdje, vrijeme nam je bilo potrebno da završimo školu, da naučimo neki zanat i tako dalje, domaćici da skuva ručak, nama da zaradimo, dođemo do novca, za sve je potrebno vrijeme. David kaže, kaži mi Gospode kraj moj, dokle će trajati dane moje. Da li ti molio da znaš svoj kraj? Ja ne. Ja ne. I niko i ne zna, i hvala Bogu da je tako, svoj kraj. A dokle pod ovim suncem godina naših ima, kaže 70, jačega 80. Duh proroštva kaže, kad je Isus došao na našu planetu, on je iz vječnosti izašao i ušao pod ovo sunce, pod ovim nebom, gdje je bio ograničen vremenom i prostorom. A kad je završio svoj posao, on je odavde izašao i ponovo se vratio i ušao u vječnost. Tako će biti sa nama. Ovdje je sve omeđeno, uokvireno prolaznošću, ali kad jednog dana uđemo u vječnost, tamo toga više neće biti. Kazali smo misao, niko ne može zaustaviti toku vremena. Duh proroštva kaže, ni sama vječnost ne može nadoknaditi izgubljeno vrijeme. Novac možemo, zaradit ćemo ako smo ga izgubili, marljivošću, znanje, učenje i tako dalje. Možemo čak i povratiti zdravlje ako smo ga izgubili, da malo pripazimo na hranu, na život i tako dalje. Ali vrijeme jednom izgubljeno, za uvijek izgubljeno. Ni sama vječnost ne može nadoknaditi izgubljeno vrijeme.
kako mi koristimo vrijeme? I šta je za nas vrijeme? Većina ljudi, za njih je vrijeme ono što je život. Da se obogate, da steknu što više materijalnih dobara, novaca i tako dalje. Drugi opet istražuju, izučavaju, čitam izvještaj u novinama, kaže, 3. diploma u 81. godini. Što će diploma u 81. godini? Ali eto, ona zagrade za to. Ona koristi vrijeme i 3 fakulteta da ima. A mnogo će pomoći kad bude na samotetu. Drugi opet raskopaju se trčeći. Oni žure, trče od jutra do mraka, ko naviko koliko. Na kraju jadnici ne stigne da žive, da se odmore. Četvrti. A neki su dobri. Oni imaju vremena koliko hoćeš. Oni imaju vremena na pletu. I kad ti kažeš da se zauzeti, da se žuriš, a gdje se žuriš, brate, stvarno. Jednoga dana pođem u Varaždin, ja i moja supruga, sa još jednom sestrom. Trebali smo obaviti posao po dvorke s jednim mladim čovjekom, jer smo zakazali izložbu dvorcu. Međutim, kad smo stigli pred tu zgradu, kažem ja supruga, šta ću ti ja? Obaviti to samo, tako da dok sam bio u kolima, čovjek je sišao iz te zgrade i oni razgovaraju tu nekoliko minuta, dogovaraju se u vezi posla. A žene, znate kakve su žene? Žene vam sve vidi. Mi muškarci pola od toga ne vidimo koliko žene vidimo. Nemojte mi braća zavljeti. I kaže meni jedna sestra, jel ti nešto primjećuješ? Ja kažem, ne primjećujem ništa, znam, vidiš, samo njih dvoje razgovaraju i tako da. Ma ne, to kaže. Jer ti vidiš tamo ne prozor. A ono, 3 prozorće. Jedna na jednom prozoru, jedna na drugom katu, jedna opet na drugom katu. I sve iskrivše glavu gledajući šta ovi dvoje razgovaraju. Sad mi znate ženi šta će se dogoditi, dok će ona da gleda, mislim u slučaju gleda. I kad su završili ovi razgovor, krenušu prema kolima, odjednom 3 zavese sve zaključi. Neki imaju vremena na pretek. I šta je njihov zadatak? Koji je njihov posao? Kako oni koriste vrijeme? Oni gledaju šta drugi radi. O čemu razgovaraju? Tako da može biti, iako nismo možda u 100% slični ovim trima gospođama, može biti da se dogodi i nama da ponekad gubimo vrijeme raspravljajući šta drugi rade, čine se drugi rade. Jer nam Bog zato dao život i vrijeme. Neko je napisao, ja ću čitati šta sve ljudi čine sa vremenom. Obilažavamo ga, činimo ga, mjerimo ga, trošimo ga, koristimo ga, uzimamo ga, tračimo, uzimamo. Što su neki specijalisti da vam uzmu vrijeme kako stavljaju. Vjerojatno prepoznaje takve ljude i dobro da je. Ali kaže, gledajte dakle, da uredno živite, ne kao nemudri, nego kao mudri, pazite na vrijeme, jer su dani zli. Pazite na vrijeme, jer su dani. Postavlja se pitanje, šta je za nas vrijeme? Šta je za nas vrijeme? Koju vrijednost za nas ima vrijeme? Zašto nam ono služi? Zašto nam je Bog dao? Duh proroštva kaže, život je prekratak da bismo ga mogli naprasno trošiti. Drugi citat kaže, naše vrijeme pripada Bogu. Svaki moment je njegov i mi smo odgovorni Bogu da ga iskoristimo njemu na slavu. Franklin je rekao, ljubiš li život, ne gubi vrijeme, jer se iz vremena sastoji tvoj život. Mudra izreka kaže, čuvaj se da uzalud ne potrošiš vrijeme, jer je u njemu tvoja budućnost. Zato ponavljam ovu misao koju sam rekao u početku, ni sama vječnost
ne može nadoknaditi izgubljeni čas, izgubljeno vrijeme. Mudri Katon kaže da se kajao samo za 3 stvari u životu. Prvo, što je poverio jednu stvar svoje želje. Kaje se što je jednu stvar svoje želje poverio. A ja se ne kajem što sam ovu stvari želje poverio. Broj 2, što je jednom putovao morem, a mogao je kopnem. Mora da ga je snašla ovom mjeru. Broj 3, što je jedan cijeli dan proveo u besposlici. Ja bih želio malo da se tu zadržim. Koliko smo mi dana proveli, vremena utrošili, koja u očima nema, u Božjim očima nemaju vrijednosti. Jednom prilikom na propovjedničkom, Gaslan Kamenac nam je rekao, pošto je izašla jedna knjiga, koji su od vas pročitali tu knjigu? Bilo to na kraju godine. Prvo malo je bilo. Dobro, kaže kolege, da li vi čitam? Pa čitam. I ja obično čitam malo s početka, pa sredinima, na kraju, tako da. A kaže, trebate imati naviku da čitate, da redu čitate, tako da. I sad će vas, prije što vas nešto pitam, zvolite malo da se ja malo pohvalim. Mogu malo da se pohvalim. Da se malo pohvalim, mogu. Kad sam ja to čuo, da je on nama pružio lekciju, da sam Kamenac, onda sam ja odlučio, nećeš dobiti ništa. Nećeš kao Mudri Katon, nego ćeš sad u ovoj idućoj godini malo bolje koristiti. I odlučim ja da ću čitati knjige Duha proroštva svakog dana 30 minuta. Najmanje 30 minuta. I evo rezultata na kraju godine. Pročitao sam Isusov život, preko 300 stranica, Ivičežnja vijekova, veliku borbu, 550 stranica, ono je staro izdanje, pa sam pročitao Na vječnoj stijeni 330 stranica, pa sam pročitao Odabrana svjedočanstva 500 stranica, pa sam pročitao Savjet u životu u prehrani 400 stranica, pa sam pročitao iz Vižnice broj 1 410 stranica, pa sam pročitao iz Vižnice broj 2 470 stranica, pa knjigu Odgoj 270 stranica i knjigu Kredo ili Vjeruju, negdje oko 460 stranica. Ukupno 3690, 3700 stranica sam ja pročitao. Pogledajte vi te knjige. Samo pola sata dnevno, pogledajte. A šta se događa kad mi ne čitamo? Šta se događa kad mi ne istražujemo? Mi zakržujemo duhovno. Ali kada mi proučavamo, kad mi istražujemo, onda dobivamo nova otkrivenja, nove vizije, novu mudrost, novu snagu, novu silu. Sve ono što nam je potrebno za naš svakodnevni život. Te godine sam pročitao i 3 puta Bibliju redom i mogu da vam kažem da sam se što tiče duhovnog pogledu jako lijepo sjećao. Ako ništa drugo, možda bi posle ovoga neki od nas mogli donijeti neke odluke. Dobre odluke. Da će dnevno više izučavati Bibliju i knjige Duha proroštva. Duh proroštva kaže, vrijeme, sredstva, sposobnosti i utjecanje, sve su to dobra koje nam je Bog poverio da se potrebe njemu na slavu i na spasenje naših bližnjih. Nema veće uvrede za Boga nego da ih čovjek sebično koristi. Vrijeme posvećeno onome što ne pomaže duši da postane slična Kristu je vrijeme izgubljeno za vječnost. To ne smijemo sebi dopustiti jer svaki trenutak vremena treba da bude posvećen vječnim interesima. I prije nego što završimo još ova stiha,
Dozvolite mi da vam pročitam u Hebrejima, prvo poglavlje 10. do 12. stiha. Tamo piše: još ti si, Gospode, u početku udario temelje zemlje, a nebesa su djelo ruku tvojih. Ona će proći, a ti ostaješ. I sva će ostajati kao grtač. Ti ćeš ih smotati kao plašt, kao grtač. I oni će se promijeniti, a ti ostaješ isti i tvojih godina neće prestati. Šta kaže ovaj Božji čovjek? Sve što se čini, sve što se događa pod ovim suncem, čemu je podložno? Propadljivošću, raspadanju, umiranju. Vi znate onu misao koju sam rekao jednom prilikom ovdje prije nekoliko mjeseci. Sve što se miče na ovoj zemlji prolazi kroz 4 faze. Rađanje, odrastanje, starenje i umiranje. I sve što radiš oko tijela i za tijelo jednog dana, sve će propasti. Sve će nestati. I naše kuće, i naše stane, i naši automobili i tako dalje. Ali ono što ostaje za vječnost, šta je to? To je karakter. Prema tome, šta je za nas vrijeme? Je to moć? Je to bogatstvo? Je to utjecaj? Je to novac? Jako nam je potreban novac i materijalna dobra? Šta je za nas vrijeme? Vrijeme koje je život. Vrijeme za naš život. I to je loša vijest koju sam pročitala. Ja ne bih želio da završim lošu vijest. Sve što je pod ovim suncem, pod nebom, sve je prolazno i nasparljivo. Ali u drugom dijelu šta kaže ovdje za Isusa? A ti ostaješ isti i tvojih godina neće prestati, neće nestati. Isus pripada vječnosti. On je van ovozemaljskih zakona. On nije pod utjecajem onoga što se ovdje događa pod ovim suncem. Jednoga dana, kad sam o tome razgovarao sa jednim prijateljem, kaže on meni: a kako je meni korist što je Isus vječan, što je on van domašaja svega ovoga što se događa ovdje kad ja moram umreti. A onda sam mu pročitao Rimljanima 6:23. I znate šta piše u Rimljanima 6:23? Onda sam mu rekao: prijatelju, ja i vi imamo priliku. Tamo piše: plaća, jer je plaća za grijeh smrt, a dar Božji je život vječni u Gospodu Isusu Hristu. Prilika da dobijemo vječni život i da uđemo u vječnost. Kada je Isus bio na ovoj zemlji, prije svog rastanka sa svojim učenicima, šta je on njima rekao u Evanđelju po Ivanu 14. poglavlju od 1. do 3. stiha? Vidio je kako su uplašeni, šta on njima kaže? Da se ne plaši srce vaše. Vjerujte Boga i mene vjerujte. Mnogi su stanovi kući oca mojega. A da nije tako, zar bi vam kazao idem da vam pripremim mjesto i kad odem pripremam mjesto, opet ću doći i uzet ću vas k sebi da i vi budete gdje sam ja. Drugim riječima, Isus im je želio kazati: pred vama su vrata vječnosti koja će se uskoro otvoriti. Pred vama je domovina spašena. Vi znate da Pavle kaže: jer je naša domovina na nebesima, odakle i spasitelja očekujemo. I želio Isus naglasiti jednu stvar, a to je kako treba oni da koriste vrijeme. Kako? Njihov jedini zadatak i dužnost jeste da se pripreme za vječnost. I ako čitamo, recimo, tamo izvještaj evanđelista i djela apostolska, onda možemo zaključiti da su sve svoje vrijeme, sva svoja sredstva podredili tom cilju, a to je da se pripreme za vječnost. Moje pitanje na kraju: čemu si ti podredio svoje vrijeme? Čemu si ti podredio svoje vrijeme, svoj život? Njegoš
Gostu Njemcu, rekao je, zapisao je, blago ono ko do vijeka živi, sjećate se vi snagi, imao se rašta i roditi. Blago ono ko do vijeka živi, ko je spreman, koji je dobio vječni život. Kako Isus kaže, koji je prešao iz smrti u život. Imao se rašta, zašta i roditi. Hvala Bogu, koji nam je otkrio tu najvažniju dimenziju, duhovnu dimenziju, koji nas uči šta je za nas vrijeme. Za nas je vrijeme život. Zato, dragi moji brate i sestro, iskoristi vrijeme koji ti je Bog dao. Dok će trajati naši dani? Ni ne znam. Ja sam sreo jednog brata i on kaže, molim te brate, evo sad si obećao, sljedeći put kad dođeš, bit ćeš moj gost kod mene na ručku. Rekao, brate, prvo rado, sljedeći put dođi njega nema. Kod zemlje. Kaže mi Gospode kraj, i to ne znam. I što je još gore, ne ide se po redu. Kada bi se išlo po redu, da bi nekako je očekivalo, ali ne ide se po redu. Ne idu najprije djedovi, pa roditelji, pa djeca. Nego se nekad, nažalost, dogodi i ovo. Pazite na vrijeme, pazite na dane, jer su dani zli, kaže apostol Pavle. Zato naše vrijeme, kao i naš život, kome pripada? Bogu. Naše vrijeme pripada Bogu. Jesmo li u svakom trenutku, svakog dana svjesni toga? Kome pripada naše vrijeme? Jedno jutro ja kleknem tako i kažem, Gospode, pa danas bi želio nekome nešto da govori o tebi. Da iskoristim to vrijeme, pomozi. I odlučim ja poneći časopis. I ovdje u grad dođem blizu pijace i nema časopisa, zaboravim. Navikli smo tako. Ne idemo bez časopisa. Onda sam sebe izgrdim i kažem natrag. Idi natrag. I vratim se natrag, stavam i uzmem časopis. I sad se molim Bogu, kome da ga dam? I sretnim jednog prijatelja. I hvala Bogu, dao sam taj časopis. Ponudio nam je jako dobro. Vrijeme jednako je život. Mi imamo riječ života. Zato, draga moja braćo i sestre, koristimo to vrijeme. Ne samo da se mi pripremimo za vječnost. Koristimo vrijeme da bismo pomogli drugima, da se i oni mogu pripremiti za vječnost. Amen.